Rat u Ukrajini ušao u 25. dan. Procjene su da će 10 milijuna Ukrajinaca napustiti zemlju. Stranke u Federaciji BiH bez dogovora o izmjenama izbornog zakona. SDA i HDZ nisu mogli postići dogovor. Čović poručio nema uslova za održavanje izbora i Dodik reagovao na nepostizanje dogovora u Federaciji. Na deponiji u Ljubiji kod Prijedora pronađeno tijelo novorođenčeta. Doboj, obilježen dan sjećanja na žrtve krvavog proljeća. 29 godina od pogibije spomenka Gostića, najmlađeg borca Vojske Republike Srpske. Belgija, automobilom uletio na karneval, najmanje 6 mrtvih. Danas kalendarski nastalo proljeće, vrijeme sutra sunčano i prohladno.